Ombla i Grabovica su povezane, a zone sanitarne zaštite Omble izglasane su po elaboratu firme koje se pogodovalo, kazao je prije nekoliko dana za Dubrovačku televiziju Đuro Capor, te direktno prozvao bivšeg direktora Dubrovačkog vodovoda i aktualnog zamjenika generalnog direktora Hrvatskih voda Valentina Dujmovića. Dujmović mu je odgovorio kako je zanimljivo da se proziva samo njega, a da je razlog podrška koju Srđevci daju HDZ-u. Pa gospodin Dujmović očito nije pogledao cijeli prilog. Upravo smo upozorili na tu spregu između HNS-a i HDZ-a i činjenicu da su iz te kuhinje proizašli svi problemi koji se tiču i Grabovice, i vodovoda, i otpada, i Hrvatskih voda. Naravno da su Srđevci opozicija, to je točno. Opozicija smo kako HDZ-u, tako HNS-u, a i situaciji kad su HDZ i HNS skupa, kao danas, na državnoj razini ili kao što su bili u Dubrovačkom dogovoru 2013. i 2014. Capor kaže kako Dujmovića očito neće dobiti odgovore, pa da će ih potražiti drugdje. Nego ćemo se sa svojim pitanjima morati okrenuti novoj upravi vodovoda, koja je navodno pokrenula reviziju svih onih mutnih radnji i poslova na koje je sadašnja gradska vlast upozoravala dok je na čelu vodovoda bio gospodin Dujmović. Ponovno se osvrnuo i na tvrtku koja je radila elaborat o zaštiti Omble, a za koju tvrdi da joj se pogodovalo. Tvrtka Ecotours, odnosno pitanje kako je tvrtka bez jednog hidrologa, tvrtka koja se nalazi u postupku stečaja, osumnjičena za izvlačenje 40 milijuna kuna iz vodovoda, dobila posao na utvrđivanju veze između Grabovice i Omble, to je pitanje na koje gospodin Dujmović nije naveo odgovor, a on je bio taj koji je predsjednik uprave vodovoda u trenutku kad je taj posao sklopljen. On je taj koji je dao nalog za isplatu, premda posao nije bio obavljen i prihvaćen od Hrvatskih voda. To su pitanja na koja odgovora od Dujmovića nema. Na Capora je reagirala i bivša direktorica Čistoće Nataša Gabričević, koja je kazala kako je ona radila na zatvaranju Grabovice, kako su i u tome pomagali Srđevci, te kako Capor 2 mjeseca prije lokalnih izbora skuplja političke poene. Ko što je gospođa Gabričević rekla, mi zaista jesmo puno puta pokretali tribine koje se tiču i Omble i Grabovice i već 10 godina se bavimo pitanjem otpada u županiji. Prema tome, tvrdnje koje ona kaže ne stoje i kad smo prilikom izmjena GUP-a shvatili da se područje Grabovice iz druge sanitarne zone gura u treću sanitarnu zonu, i tada smo javno o tome govorili. Prema tome, molio bih da se upozna prije nego što ovako olako zaključuje. Povezanost Omble i Grabovice ozbiljno je pitanje. Nažalost, u ovom trenutku kao da se svelo na puko prepucavanje.